Dobar dan i dobrodošli na 18. državnu i 23. županijsku izložbu izvornih i zaštićenih hrvatskih pasmina konja u Kloštru Ivaniću. Zahvaljujemo limenoj vlasti DVD-a Kloštar Ivanić na izvođenju himne Republike Hrvatske kojom smo započeli protokol svečanog otvorenja izložbe. Organizatori izložbe su općina Kloštar Ivanić, Središnji savez uzgajivača konja Hrvatskog posavca i Središnji savez udruga uzgajivača Hrvatskog hladnokrvnjaka. Pokrovitelji izložbe su Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske, Zagrebačka županija i općina Kloštar Ivanić. Na današnjoj izložbi su članovi Središnjeg saveza uzgajivača konja Hrvatski posavac predstavili 25 grla u kolekcijama i još 5 iz zaprega, a Središnji savez udruga uzgajivača Hrvatskog hladnokrvnjaka također 25 u kolekcijama i 8 dodatnih u zapregama. Ne smiješ ti